Desetine nezadovoljnih majki okupile su se danas u Banja Luci kako bi mirnim protestima ukazale na, kako navode, diskriminaciju u novom zakonu o dječjoj zaštiti, te poručile da zakon ne smije dijeliti djecu po datumima rođenja. Ono što mi tražimo, ako je majka rodila u januaru, ako njeno dijete, evo, ima sad, na primjer, puni 11 mjeseci, nek primi bar za jedan mjesec tu nagradu, mnogo će joj značiti. Nemojte da dozvolimo da djecu dijelimo po datumu rođenja. Jako nerealno izgleda da vi kažete da će neki zakon stupiti na snagu 2018. godine, da će obuhvatiti ili tretirati, dakle, one korisnike koji su, dakle, sve, evo, u ovom konkretnom slučaju porodile 2016. godine. Nije tačno, dragi ljudi, i molim vas, pomozite nam u to, da mi tražimo da se zakon primjenju unazad. Ako je prošlo 7 mjeseci, neki je prošlo, ali ima još 5 mjeseci to dijete do 12 ili još koliko mjeseci do 18 ako je treće dijete, ako je blizanac ili četvrto dijete. Ja vam uporno govorim, ne borimo se za kuvani kuru, za krofne, borimo se za našu djecu, borimo se za naša prava, iako je hladno, iako propadava snijeg, mi nećemo odustati, jel tako, majke? Gasili tako što puste vrijeme, ne odgovaraju, šute i jednostavno motivacija zavrije. Planiramo da predamo apelaciju Ustavnom sudu, koja radi 4-5 pravnika ozbiljno, i onda više nema potrebe za pregovorima, dogovorima. Pravni lijek, ja se nadam da će učiniti svoj, da će reći da jedan dio majki jeste diskriminisan. Mi nastavljamo dalje, da idemo prema Ustavnom sudu, da se borimo, nastavljamo dalje da tražimo sastanak sa premijerkom Željkom Cvijanović, nastavljamo dalje da okupljamo majke koje su pogođene i na neki način izostavljene na isti način kao vi, sve dok ne uspijemo. Tako da, znači, nema odustajanja, jel tako? Da.